Dobrodošli na Jezikomat, kanal na kojem rješavate svoje jezične dvojbe. Vrijeme Uskrsa sigurno je lijepo vrijeme svakome od nas i povezuje nas s djetinjstvom i nekim lijepim običajima. Jedan od tih običaja je i bojenje uskrsnih jaja koje zovemo pisanicama. Neki su zaista postigli velik uspjeh i umjetnost u bojanju uskrsnih jaja. I ja ih isto zajedno sa svojom obitelji bojim. Međutim, kako je nastala ta riječ pisanica i ima li ona ikakve poveznice s riječima kao što su pisac i pastrva? Naizgled nema, međutim u biti zapravo ima, jer sve tri riječi, i pisanica, i pisac, i pastrva, u korijenu imaju isto značenje, to jest njihov korijen, znamo da je ono temeljno značenje vezano uz korijen riječi. Dakle, korijen tih triju riječi je zapravo isti. On dolazi iz staroslavenskog jezika, jezika koji je prethodio, mogli bismo reći, hrvatskom jeziku, i u tom jeziku taj korijen koji glasi ps zapravo označava šarenilo. I kad malo dublje promislimo, vidjet ćemo da se to značenje šarenila zaista javlja u sve tri riječi. Pa je pisanica zapravo šareno jaje. Pisac je osoba koja šara, odnosno piše, a pastrva je, znamo svi, šarena riba. Dakle, na prvi pogled čini nam se nešto nepovezivo, međutim kad dublje promislimo, sve tri riječi imaju isto značenje. I pisac, i pastrva, i pisanica. Sretan Uskrs svima, a u promišljanju o tome kako kad budemo bojali uskrsna jaja, u promišljanju o tome koje je njihovo značenje, sjetimo se onda i kako su one nastale, taj naziv, pisanica, sjetimo se i ovih drugih riječi staroslavenskog jezika i sjetimo se koliko je jezik zapravo zanimljiv, koristan, potreban i koliko nas povezuje sa svim onim prethodnim naraštajima koji su živjeli prije nas. Lijep vam pozdrav!